Draga braće i sestre i dragi naši prijatelji, dobrodošli svi i ovaj puta na YouTube kanal kojega su sponzori Udruženi istraživači Biblije širom svijeta, također i e, Eklesija istraživača Biblije ovdje u Hrvatskoj, u našoj domovini. E, Nastavljamo dalje sa našim biblijskim studijem, otkrivenja, e, dakle... Samo kratka napomena, znači, sad proučavamo četvrto i peto poglavlje kao uvod u sedam pečata. Trenutno smo, znači, na četvrtom poglavlju. Još uvijek e, smo znači, na trećem redku kojega smo i jučer e, dakle bili analizirali, ali htio bi danas malo evo to nekako još više pojasniti i čak može i pojednostaviti ovoga. E, naime, možda da najprije opet pročitamo svakako taj treći redak. E, kaže, taj koji je sjedio bijaše izgledom nalik kamenu jaspisu i sardu. I bijaše uokolo prijestolja duga izgledom slična smaragdu. Znači, kaže taj koji sjedi na prijestolju, što je Ivan vidio u toj viziji, kaže: bio je izgledom nalik kamenu, jaspisu i sardu. E, svi istraživači Biblije jako dobro znaju kako sve to pismo nedvosmisleno tvrdi i uči da, kao što piše u Ivanu jedan osamnaest redak. Nitko, uključujući niti Ivana, niko nije vidio Boga. Znači, u doslovnom ili stvarnom smislu, niko nikada nije vidio Boga. Sve što je itko, apostol ili prorok, ikada imao prednost vidjeti, je simbolički ili figurativni prikaz Boga. Prima promatrajući e, fizički aspekt ovog prikaza Boga ovdje kojeg imamo u trećem retku Ivan je raspoznao otkrivene dijelove e, njegovog tijela i primijetio da koža nije meka i mekana poput e, e, doslovnog jel, tijela od mesa. Umjesto toga imalo je izgled tvrdog kamena. Drugim riječima, znači, iako je oblik onoga koji sjedi na prijestolju bio sličan obliku čovjeka u smislu građe tijela, razlikovao se u sastavu. I vidimo taj sastav. Samo dva dragulja, E, mi svi jako dobro znamo da se ovoga ponekad neku osobu jel tako naziva draguljem ti si pravi dragulj to ste čuli ja, ja vjerujem puno puta jel ti si pravi dragulj jel što znači da ta osoba posjeduje e, karakternu osobinu vrijednu divljenja e, i zanimljivo vidite od svih kamenja koja postoje u prirodi sveti duh koji piše bibliju preko Ivana, u ovom slučaju odabire dva takva kamena jaspis i sard znamo da to nije slučajno kamenje koje je najprikladnije da prikaže dvije primarne kvalitete jehove boga dvije primarne kvalitete ili svojstva koja posjeduje vječni a to su slava i ljubav kameni jaspis u Novom Zavijetu je dijamant. Predstavlja Božju mudrost, pravdu i moć. Sastojke koji najbolje ilustriraju njegovu slavu. Prozirnost dijamanta označava Božju ljubav prema čistoći i istini, kao i čistoću njegovih dobrih namjera, Evo ako otvorite Jakov 1, redak 17, tu nalazimo potvrdu toga. Znači Jakov 1, redak 17, kaže Svako dobro darivanje i svaki savršeni dar od i silazi od ocan svjetlila u kome nema promjene ni zasjenjenosti zbog mijene. Vidite, znači čistoća njegovih dobrih namjera jel u tu simboliku je također uključena i njegova odgovarajuća mržnja prema bezakonju u doktrini i praksi vjerojatno su se glava ruke i noge sastojale od te jasne prozirnosti i sjajne refraktirajuće kvalitete jaspisa ili dijamanta najmanji pokret glave ruku ili nogu izazvao bi odgovarajući veličanstveni prikaz slave povećavajući njegovu briljantnost u planiranju to je mudrost glava onda njegovu sposobnost izvođenja stvari, to su ruke, moć i njegovo vlastito pravedno hodanje, njegov vlastiti pravedni put, pravda, noge. Kao što recimo u otkrivenju 15, redak 3, kliču, kaže pravedni su i istiniti putovi tvoji. Sard je kamen koji se smatra e, za izbor lapidarija korišten e, za kameje broševe figurice i tako dalje taj e, kamen je poznat po svojoj ljepoti e, svojoj lakoći relativnoj mekoći i svojoj prilagodljivosti za rezbarenje i graviranje. Ali dovoljno je tvrd da traje, znači ima to svojstvo za trajnost. E, Ime Sard ili Karneol sugerira e, toplinu boje i izgled poput mesa. Prema tome, braćoj i sestre i prijatelji, ovaj kamen predstavlja Božju ljubav i nježnu milost. To jest, hoće nam se reći da je on pristupačan kroz Krista, jel? da je lako ga zamoliti, da je suosjećajan prema skrušenom i pokajanom grešniku. Upravo kao što čitamo, evo ako me pratite u Izaiji 57, u 15. redku, znači Izaija 57. 15. redak kaže, jer ovako govori višnji i uzvišeni koji prebiva u vječnosti kome je ime sveti, prebiva mu mjestu visoku i svetu i, sad zapad što kaže, i s onime tko je skrušena i ponizna duha, da oživim duh ponizni i da oživim srce skrušeni. Ivan je, dok je svjedočio toj viziji, vjerojatno dobio jedno diskretno i skromno otkrivanje dijela trupa ili torza stvoriteljeva tijela. Takvo viđenje moglo se postići vrstom ruha i načinom nošenja. Iako vizija ne precizira takve pojedinosti, navodi se, navodi se da je onaj koji je sjedio na prijestolju, e, dakle kaže bijaše izgledom nalik e, jaspisu i sardu, što implicira da se cijelo tijelo sastoji samo od ova dva dragulja e sad da su ova dva dragulja ili, ili draga kamena e, bila recimo pomiješana e, znači kao nekakav konglomerat e, ivan ne bi mogao biti siguran da su korištena samo dva kamena zato smo rekli ovo očigledno dakle stvoriteljevo tijelo ili torzo sastojao se od kamena e, sarda ili tog karneola. Gornji dio, ili prsa, gdje se nalazi srce, predstavlja njegovu naklonost i ljubav. Donja polovica, njegovo sažaljenje i milost, njegova utroba, milosrđe. Jel? Uh, jaspis i sard mogu se promatrati sa još jednog stajališta. Čista briljantnost dijamanta, dakle u ovom slučaju uh, jaspisa, Uh, predstavlja Jehovin intelekt, čistoću misli i prodoran pogled. Tvrdoća kamena predstavlja njegovu čvrstoću namjere i neodoljivu svemoć njegove sile. I unutarnja transparentnost dragulja ili dragog kamena ukazuje na apsolutnu svetost, svojstvenu njegovom karakteru i njegovim putevima. Dakle, vidite, braćo i sestre, prijatelji, sve te osobine prikazane glavom, rukama i nogama od jaspisa, eh, zajedno sa općim zadimljujućim izgledom njegovog osobnog veličanstva eh, i njegov popratni sjaj svjetlosti, isprva naravno teži prestrašiti i odbiti grešnika. S druge strane, dubina, utroba i toplina Božje iskrene ljubavi, kako je otkrivena u njegovom planu otkupljenja kroz Krista, snažno privlače grešnika. Stoga su vidite ove dvije ekstremne kvalitete slave i ljubavi, stvarno možemo reći superlativno uravnotežene u osobi stvoritelja, u ovoj idealističkoj, ali praktičnoj viziji koju je Ivan vidio. Dakle, onda nisu, nisu ta dva kamena bez veze izabrana, očito imaju. I sveti, sveti duh je napravio savršen izbor jel? jer od boga je uvijek najbolje. E nadam se da smo danas malo više pojasnili. Ono što smo možda jučer malo, e, može malo jučer ja sam imao neki dojam da je možda jučer malo e, ovoga, bilo kao malo teže ili komplicirano, ali od danas smo, evo to nastavno malo pojasniti, malo proširiti. Tako da steć malo jedan evo bolji ustvari uvid. Nastavit ćemo sa drugom polovicom retka Božom milošću sutra, u našem sljedećem video uratku. Neka gospodin doda svoj blagoslov, evo na misli koje smo danas ev, zajednički razmatrali. I rajem se našem idućem susretu. Amen.